Dobra večer. Nakon razmjerno hladnog jutra u unutrašnjosti, pri čemu je pri tlu mjestimice bilo i slabog mraza, poslijepodnevna je temperatura uz obilje sunca bila oko 19, na Jadranu oko 23. Sutra slično, pretežno sunčano, ali će jutro na kopnu ipak biti malo manje hladno. Na vrijeme na Jadranu obilježit će umjerena i jaka podnove lebitana udara i olujna bura. Stabilizaciju vremena donijela je prostrana anticiklona koja će i sutra utjecati na vrijeme u Hrvatskoj. Po visini će priticati malo topliji zrak. Sutra će na istoku zemlje nakon mjestimičke kratkotrajne magle prevladavati sunčano uz većinom slab vjetar. Jutarnja temperatura od 4 do 7, a najviša dnevna između 17 i 19 stupnjeva. Pretežno sunčano bit će i u središnjoj Hrvatskoj. Ujutro je moguća kratkotrajna magla, ponajprije po kotlinama i uz rijeke. Jutro će biti manje hladno od današnjeg, a najviša dnevna temperatura slična današnjeg, od 17 do 19. Na sjevernom Jadranu i u Gorju također sunčano, ujutro po kotlinama uz kratkotrajnu maglu. Zapuhat će slab do umjeren sjeveroistočni vjetar, a na sjevernom Jadranu puhat će umjerena i jaka podnove lebitana udara i olujna bura. More umjereno valovito, u jačanju na valovito. Jutro u Gorju i u unutrašnjosti Istre svježe uz temperaturu od 2 do 6, na moru od 13 do 16, a najviša dnevna između 21 i 23, u Gorju od 15 do 18. Uz obilje sunca i umjerenu i jaku buru, najviša dnevna temperatura na srednjem Jadranu i unutrašnjosti Dalmacije bit će između 23 i 25, uz umjereno valovito more. Na jugu pretežno sunčano, prema kraju dana uz povremeno umjerenu naoblaku. Zapuhat će umjerena bura uz najvišu temperaturu od oko 25 stupnjeva. U petak pretežno sunčano, a uz više oblaka, kiše ili pljuskova može biti i u unutrašnjosti Dalmacije. U dane vikenda promjenljivo povremeno uz kišu i pljuskove koji u subotu u unutrašnjosti Dalmacije mogu biti obilniji. Najmanje kiše bit će u istočnim krajevima. Bez obzira na kišu i oblake bit će razmjerno toplo. Na Jadranu u petak na oblačenja, a prema kraju dana mjestimice kiše i pljuskovi, osobito na jugu. Kiša će sljedećih dana biti češća, u subotu moguće i obilnija, osobito u Dalmaciji. U petak će zapuhati umjereno jugo koje će u subotu jačati. Dnevna temperatura u manjem padu. Dakle, sutra je još pretežno sunčano, ali valja računati na umjerenu do jaku podnove lebitana udara i olujnu buru, pa su moguće i teškoće u cestovnom i pomorskom prometu. Ugodan vam nastavak večeri.